Zavladala Ultra. Deveto izdanje popularnog festivala iznjedrilo je najveću pozornicu u ovom dijelu Europe i drugu večer za redom dočekuje poznate svjetske DJ-e. Koliko je festival tražen pokazuje i to što je tijekom njegova održavanja rezervirano čak 95% privatnog smještaja u gradu pod Marjanom. Prvi put smo u Hrvatskoj na Ultri, jako smo uzbuđeni, putovali smo 20 sati, idemo Ultra! Odabrali smo tetovažu Yin Yang kao partner i to kao uspomenu na Ultra Europe. Meni je prvi put, mojem dečku drugi, uzbuđeni smo. Pa ja evo živim u Barceloni, tako da evo došao sam ovaj vikend radi Ultre i bio sam prošle godine i bilo mi je najdraži festival na svijetu. Ultra uzbuđenje je počelo. 35.000 gostiju iz 143 zemlje plesalo je sinoć u Parku Mladeži. Odlična organizacija i izvrsna promidžba. Samo za Ultru u Split je sletjelo i 60 privatnih zrakoplova. 5.000 VIP gostiju, među kojima i 5 milijardera. Ultra festival je zaista ima vrlo pozitivan utjecaj na grad Split, na razvoj turizma i ponude u gradu Splitu i mi ga stvarno grad Split radi sve da se cijeli festival održi u najboljem duhu i da se svi koji dođu u Split osjećaju dobrodošlo i ugodno i da se dobro zabave. Iako je veliki broj mladih ljudi na jednom mjestu, policija nije zabilježila veće izgrede. Privedeno je 98 osoba, te je naplaćeno 65.000 eura kazni. Nije bilo nekakvih masovnih tučnjava ili većeg oštećenja imovine. A samo kod 4 osobe pronađe ukupno negdje oko 530 tableta ekstazija, 130 grama marihuane i još drugih različitih vrsta droga. Nije da noba, da ja bih sad ovo potpisao, pa da naredi 100 godina, da neću bi živit. Da bude ova utaka što je bilo. Ja sam relativno dobro spavala i nisam čula baš neku buku, jedino malo ono pri zoru. 5 timova hitne pomoći cijelu noć bilo je uz partijanere. 12 intervencija gdje su pacijenti ultraši voženi za bolnicu. Uglavnom se radi o lakšim ozljedama, 2, a ono ostalo intoksikacija, alkohol i vjerovatno sumnja na neke narkotike. Organizatori su najavili da će ovo biti najbolje festivalsko izdanje zbog dosad najveće pozornice i broja posjetitelja u 3 dana. Odlazimo uživo.